i kogod da te upita, ponosno kaži da si bila bez kruha, bez ruha. No ponosna nadživje sve nedaće i uz komad tuđe bogače ostavi svoje na životu. Danas svojima plodnom mišlju kaži, zagrmi, istinom prozbori, da se ni zbog gladi ne ostavlja što se voli. Jer uvijek je bilo i obilja i suze, al ponosti nikad nitko ne uze, Hercegovino. Nakon prve knjige Stanovništvo i naselje općine Široki Brijeg od 1948. godine do 2011. godine, autorica u ovom znanstvenom radu jasno zrcali aktualnu temu demografskih promjena, kako u našoj županiji, tako i na nama u bližem geografskom području. Osušje, Grude, Ljubuški i Široki Brijeg. Na istraživanom području ima 100 naselja. Najveća vrijednost ovog rukopisa je u tome što Zapadnohercegovačka županija do sada nije bila predmet kompleksnih regionalno-geografskih istraživanja. Terenskim observacijama je nadomještan nedostatak u stručnoj literaturi. Pored toga, akcent u rukopisu je stavljen na stanovništvo kao nezaobilazan preduvjet gospodarskog razvoja nekog prostora. Utvrđene populacijske karakteristike u posljednjih pola stoljeća su zapis u vremenu od kojih će polaziti i na koje će se oslanjati sva buduća istraživanja. Nedostatke podataka, popisa stanovništva, autorica nadopunjuje i tumači vlastitim zapažanjima i podacima prikupljenim na terenu, što rukopis čini krajnje originalnim. Predstavljanje teritorijalne organizacije, prometno-geografskog položaja te geološko-geomorfoloških karakteristika, klime, voda, zemljišta i biogeografskih karakteristika je urađena na egzaktan i kompleksan način. U rukopisu se nalazi analiza ovog prostora kroz povijest, ali i monitoring gospodarskih i karakteristika rudnog bogatstva i mineralnih sirovina koje su osnova za ekonomski razvoj. Prostorni razmještaj gospodarskih djelatnosti je izložen po općinama i naseljima županije. Razmještaj naselja je prikazan u odnosu na prometnice, geološke, reljefne i pedološke karakteristike. U rukopisu je dana hijerarhija naselja županije prema razinama centraliteta. Tako to kaže doktorica Kovačević, a sada poslušajte ulomak iz recenzije profesorice doktorice znanosti Milke Bubalo-Živković. Demografska analiza stanovništva autorica je uradila vrlo detaljno koristeći deskriptivne statističke metode. Došlo je do značajnih rezultata koji upućuju na depopulaciju posebno onih naselja koja su udaljenija od općinskih središta i koja su dalje od prometnica. Pad nataliteta i porast mortaliteta kao i emigracija glavni su faktori stvarnog smanjenja broja stanovnika županije. Sve to ima za posljedicu opadanje broja mladih, porast broja starih, smanjenje udjela aktivnog stanovništva i još uvijek prisustvo osoba s nezavršenom osnovnom školom. Autorica analizira do kojih je promjena došlo kod naselja kao posljedica demografskih promjena. Izdvojila je promjene stupnja urbanizacije jer je došlo do migracije stanovništva iz ruralnih područja u gradove. Potom izdvaja promjene prostorno-populacijskog sastava, promjene gustoće stanovništva, ali i promjene u fizionomiji naselja zbog formiranja novih industrijskih zona, novih stambenih četvrti u gradskim naseljima, što je dovelo do promjena u morfologiji naselja. Nadalje, autorica daje moguće rješenje demografskih problema, gdje prednost daje osmišljavanju realno ostvarive i djelotvorne populacijske politike, koja bi uključivala komponente pronatalitetne politike i redistribucije populacijske politike te mjere selektivne imigracijske politike. U zaključnim razmatranjima autorica ističe važnost istraživanja ovog prirodno veoma bogatog područja Federacije Bosne i Hercegovine, ističe probleme, ali daje i moguća rješenja problema koji su prisutni na tom prostoru. Thank you.
bude dopušteno navesti konstataciju iz osvrta na prvu knjigu Istre Autorice Kretanje i strukture stanovništva općine Široki Brijeg od 1948. do 2011. Navod. Metodički ispravan, oprezan i trijezan pristup temi autoricu je poštedio od neodređenosti i kolebanja u samoj obradi. Ona je izbjegla izletničko napuštanje predmeta svoga istraživanja, dakle, suvišne digresije. K tome upozorila je na manjkavosti i stupanj primjenjivosti metoda ranijih istraživanja, što je dovelo do zaključka za koje navodi različite stupnjeve uvjerljivosti, ovisno o vjerodostojnosti izvora, literature i anketiranja koje je u tu svrhu sama poduzela upravo za tu svoju knjigu. Uočavanje i neprikrivanje manjkavosti i stupnja uporabivosti ranijih istraživanja podataka, pa i ovog najnovijeg, odlika je ovog rada. Završen navod. Znači, posve trijezno, odgovorno, intelektualno pošteno, urađena je prva knjiga, a na sličan način i ova druga. Uobičajen način gledanja na stanje stvari, ako je nije pogrešan, nerijetko je površan i nedovoljno obrazložen. Stoga svako propitivanje i proučavanje, i kad nije moguće sveobuhvatno i do kraja predmet proučiti i predočiti, vodi boljem i potpunijem shvaćanju i gledanju činjenica i tijekova zbivanja, što je ne samo poželjno, nego nerijetko i prijeko potrebno i za opstanak i za napredak pojedinaca i zajednica. Iz navedenih razloga slijedi zaključak kako je svaki stručni ili znanstveni rad hvale vrijedan, već i kao sam pokušaj da se stekne bolji uvid u stanje stvari, da se potakne ljude na vrednovanje i ispravan odnos prema datostima, posebice da se izbjegnu posljedice nedostatna uvida i krivih gledanja. Naime, puno puta kriva gledanja, kao i svjesne ili nesvjesne pogrešne interpretacije onoga što je viđeno, udaljavaju ljude od istine koja oslobađa, kako čitamo u Evanđelju po Ivanu. A kad se znanstvenim radom iznese i približno ispravna slika o bilo čemu, onda ta slika obvezuje čovjeka kao razumna etična stvora da se njom posluži kao orijentirom i poticajem za činjenje dobra. Praktična vrijednost knjige. Sadržaj knjige koju predstavljamo nije nikakva besposlica, kako bi naš čovjek rekao. Osim njezine vrijednosti na znanstvenoj razini, ona je dobro došla za bilo kojega žitelja naše županije, posebice za vodeće ljude, i to kao upozorenje i kao poticaj da se preduhitre i barem smanje negativne posljedice demografskih kretanja. Slijepo pripuštanje tijekovima zbivanja neodgovorno je i zavaravajuće, stoga valja dobro otvoriti oči. Povodljivost i nepromišljenost itekako utječu na sudbine ljudi i u naše vremenu, poput bezrazložnih obiteljskih odlazaka u inozemstvo. Najčešće bezrazložnih. A jedan od razloga za tu povodljivost i nepromišljenost svakako je nepoznavanje stanja stvari, a posljedica toga je nedostatak ljubavi prema zavičaju i domovini. U psihologiji je davno prepoznato pravilo, ništa se ne može voljeti ako se prethodno nije upoznalo.
nama postaje ovaj trenutak aktualan ruralnog razvoja, s obzirom da je tema ruralnog razvoja, evo iz posla iz koje bi se ja bavio i u županiji ovog dijela teme koju nekako vodimo europske integracije, pa ću iz tog aspekta progovoriti. Ruralni razvoj je također aktualna tema i u Europskoj uniji. Jedna od možda najaktualnijih tema u Europskoj uniji, cijeloj Europi, ne samo u Europskoj uniji, ali evo kada govorim o Europskoj uniji kao zajednici država, ona je možda najaktualnija tema, zato što se i njihovi ruralni prostori suočavaju sa ovim trendovima s kojima se suočavamo i mi. Međutim, razrađuju se različite mjere, različite politike, kako da se taj trend ublaži, kako da se od onog iz početka negativnog ruralno pretvori u pozitivno, odnosno kako afirmirati temu ruralnog razvoja, odnosno kako afirmirati ruralni prostor u cjelini. Tako da, evo ilustracije, radi samo negdje oko 40% proračuna Europske unije je posvećeno ruralnom razvoju, znači cjelini poljoprivrednoj zajedničkoj poljoprivrednoj politici i ruralnom razvoju na različite načine. Znači, prilično velika pažnja se pridaje ruralnom razvoju i ruralnim sredinama. Kroz ovu knjigu se dobrim dijelom ruralno spominje i proteže se, posebno kada govorimo o ovim trendovima iseljavanja, napuštanja sela, što je ovom knjigom sada nekako verificirano. E sada, to za nas također postaje aktualna tema, a o njoj ne znamo baš puno. Upravo iz razloga što ona nije dobro, niti stručno, niti znanstveno obrađena, mi ju doživljavamo, ali se u praktičnom radu, kada evo, se trebamo pozivati na određene dokumente u razradi određenih ili strategija ili planova, ovakva jedna knjiga nije bila dostupna, koja se na takav način fokusira na jedno određeno područje, to je županija Zapadnog Hercegovačka. To znam iz iskustva, zato što sam sudjelovao u radu i izradi različitih strategija razvoja, pa je veliki problem bio na što se pozvati, a posebno kada govorimo o stručnim, odnosno znanstvenim radovima. Tako da ova knjiga uistinu će imati svoju vrijednost i bit će primjenjiva u obrazlaganju i argumentiranju određenih prioriteta s kojima se i županije, s kojima se i općine, s kojima se svi mi zapravo u našim poslovima možemo, trebamo odnositi na nju da bismo argumentirali neku potrebu. Kada govorimo prije svega o projektima koje bi trebalo provoditi u biti da bismo afirmirali u ruralnom prostoru, odnosno da bismo zadržali ljude na selu, da bismo zadržali ljude u našim zajednicama, da bismo zadržali ljude u cjelini, u Hercegovini. Ruralni razvoj je također izuzetno važan i iz jednog razloga koji jeste važan u Europskoj uniji, zato što je ruralni razvoj dobrim dijelom način kako zadržati tradiciju i kako zadržati one vrijednosti života koji se događa na određenom prostoru. A to je, evo nekako da se veže na Endelina, to je za nas prilično važno. Tako da, ova knjiga ima i praktičnu, a ima i znanstvenu vrijednost. Nadam se da će ova knjiga potaknuti akademsku zajednicu prije svega, da što više na različitih načina obrađuje ovu temu. I demografiju, i ruralni prostor kao takav, da bismo isto da mogli razrađivati određene mjere kojima ćemo u biti ublažiti ove trendove koji su ovdje verificirani sada na jednom mjestu. Ova je knjiga napisana od razloga 61. do 2011. A mi svi znamo da popis stanovništva u našoj državi, u normalnoj državi, ovo bi najvjerojatnije Jelica pokupila iz statističkog ureda. Međutim, u našoj normalnoj pod navodnike državi toga nemate. Vi imate jedan prazan hod od 1991. do 2013. godine kada nemate popisa stanovništva, ti što znate u tome. Velika su nagađanja bila koliko je nas Hrvata, koliko je naša županija broji ljudi, neko je govorio 80, 90. Mi malo Hrvatsko govori nas preko 100.000 ovdje. Jer međutim, sad nas je sve Jelica razuvjerila sa svojim podacima. Ja ću svrnuti malo na samu knjigu, jer je knjiga napisana veoma čitko.
praktički od srednjoškolca pa do ne znam, neke starije osobe, čak ne morate biti obrazovani nešto, veoma se lagano čita. Za ovu knjigu je trebalo dosta truda, nadam se da je išla na pripreme Negijelca, jer rekao sam da nije bilo popisa stanovništva, pa je autorica, u ovom slučaju Jelca, morala praktički kucati od vrata do vrata tražeći podatke. Znači, nije se tu moglo naći na jednom mjestu. Morali ste ovdje obrađeno negdje oko 100 naselja u našoj županiji, koji su uhvaćene ove četiri općine i doslovno, kako sam vidio po onim podacima, morali ste ići fizički. Evo sad ću ja kratko, samo znači, autorica knjige je prikazala podatke demografskog razvoja i problematike stanovništva naše županije i njihov utjecaj i promjena u naseljima u razdoblju 61. do 2011. s naglaskom da u BiH nije bilo popisa istovremenog stanovništva do 2013. godine. Ona u ovom dijelu uspoređuje podatke prijeratnog i posljeratnog perioda, gdje to nemamo nigdje, gdje precizno navodi podatke za svaki grad i naselje u ovoj županiji. Polazeći, zapravo pazeći da svaki podatak prati grafikon ili tablica radi lakšeg praćenja. Kada budete uzmali tu knjigu, puno je to lakše raditi u tablicu nekakav grafikon. Bar ja imam iskustva da se godišnjega u nastavi prosvjeti i kada se predaje djeci, djeca vole nešto slikovno da vidi, vizualno, njima je dosadan taj tekst. I ako imate tekst, a nemate tu grafiku na tablice, ne znate o čemu se radi. Ne možete ga s ničim usporediti. Na samom početku, autorica knjige nas upoznaje sa zemljopisnim, prirodno-geografskim i društveno-gospodarskim, tj. Geografskim obilježjima, uvodeći čitatelja u svu problematiku područja u kojoj se nalazi područje koje opisuje. Ono opisuje strukturu stanovništvu, dajući akcenat na biološku strukturu i starenje stanovništva. Neću vam dalje otkrivati detalja, stvarno imate niz zanimljivih podataka iz pojedinih naselja o starosti stanovništva. Zatim opisuje promjene u naseljima koje su nastale kao rezultat demografskih promjena, naročito u periodu za vrijeme rata koji se dogodio krajem 20. stoljeća u ovim našim krajima. Vi znate da su bile velike migracije stanovništva, ne baš toliko možda u našoj županiji, ali ih je bilo. Danas su najviše migracije prema vanju. Dobro, znate, ja dobro iz iskustva škole, svake godine nas je manje i manje, zapravo učenika je svake godine manje. Ko će se to popraviti, nećemo, neće, ne znam, možda ovisi o meni, jedno samo dvoje djeci, možda sam jedan od krivaca. Predmet izraživanja su četiri općine, Grude, Ljubuški, Podšće i Široki Brijeg, obrađujući sva naselja u županiji, posebnu težinu i vrijednost ima ovaj rad, zato što to područje nije bilo istraživano detaljno. Mislim da je zadnji koji je istraživao područje naše županije bio Bušatlija, jedan geograf iz Sarajeva, gdje mi možemo uzeti neke podatke, ali ne sve. Uvod nisi stvarno sadržano sve, rekao sam početka do kraja. Težište u rukopisu je naravno stanovništvo. Podaci koje je iznijela autorica bit će temelj za sva buduća istraživanja. Ona u radu precizno bilježi podatke i uspoređuju između gradova i naselja, dajući nam niz informacija koje djelo čini još bolje. Autorica u djelu uočava često nedostatke iz popisa stanovništva, a te nedostatke ona interpretira vlastitim zapažanjima, te nedostatke potkrepljuje podacima i argumentima, što je veoma važno. Na osnovu gore navedenog rukopisa, demografske promjene njihovog odjela za naselje Zapadne Hercegovačke županije, to je jedno originalno naučno djelo naše sugrađanke Jelce, doktorice znanosti Jelce Galić i naročito imati veliku važnost za dalje istraživanje. Ja kao profesor geografije preporučam prvo svim profesorima geografije, ali preporučam svim američkim građanima ove naše županije, zato što će ta knjiga ja u budućnosti biti temelj za sva druga istraživanja i baza. I stvarno, što je rekao Fra Wendeli i moj kolega Ivan, ovakvu knjigu je štetan imati u kući, u jednoj kućnoj biblioteci. To su prethodnice rekli, hvala im, ono je zaista tako. Imala sam problema i muke kao dugogodišnji prosvjetni radnik. Radila sam, bila sam uporna i sjetila sam se Šimićeve one čovječe ne idi, male ispod zvijezda. Nisam odustajala.
bilo je bura i oluja, teško je bilo, vrlo teško u trenucima obiteljskih problema i tako dalje i svega drugoga, ali nisam odustajala. Kažu i let je, i pad je let, to mi u fizici kažemo. Sad se vi pitate otkud fizičar, tamo negdje u geografiji, demografiji i tako dalje. Mislim što se šire moje teme i vidokrug moj širi, da sam više dobro došla ljudima. Moja malenkost ne znači da sam ja u svemu sposobna. Ono što sam uzela, to sam obrađivala. A to je demografija, tu ima dosta statistike, kao što je rekao kolega Juri, jer on se tim bavi, njega sam puno citirala, jer se on bavio i prije ovi. Ali ste vidjeli da je sve obrađeno, odnosno vidjet ćete, kao što je rekao Roman Delin, nije lako bilo. U prvoj knjizi je također demografija u pitanju. Tako sam dobila temu i na to sam išla onako stoički. Izdržala sam i do ove knjige sam došla tako, na način na koji sam radila, sve sam radila s ljudima. Čovjek sam, moja bi pokorna majka rekla i osjećala drvo, nikad bez ljudi nisam radila, niti može se bez ljudi. Zato se bojim za opstanak našeg naroda na ovom kršu, na ovom ljutom kršu na kojem ima samo cmilja i posilja, što kažu naši, ali i dalje se čuje naš glas. Cijela BiH je u ovakvim problemima kao što je i Zapadna Hercegovina, pa mislim da smo se ovdje počeli baviti bitnim pitanjem. Ovo bitno pitanje koje je značajno za cijeli ovaj našu cijelu regiju, bit će vjerojatno istraživano i dalje. Ja sam jednim malim tijelom doprinijela, a ovo je u stvari moj doktorski rad. Ja nisam pisala knjigu iz ničega i iz ništa, nego nisam htjela da bude zaboravljeno to što sam ja akcent bacila na čovjeka koji treba ostati tu gdje može ostati i živjeti.